The Croatian Perspective provides television programs that encourage, edify, educate, and inform. Zvonko mi u email poruki ovih dana piše: dragi fra Ljubo, Bogu našem Spasitelju, Sinu Božijem, Gospodinu Isusu Kristu zahvaljujem za neograničenu ljubav, milost i talenat koji mi je dao svih ovih mojih godina i kada sam u suradnji sa suprugom Jagicom u međuvremenu proizveo više od 250 dokumentarno-povijesnih filmova, TV emisija, priloga i TV intervjua na hrvatskom i engleskom jeziku, hrvatskim zajednicama diljem Amerike i Kanade. I oni ostaju za povijest, ostaju video zapisi. Vrijedno ih je spomenuti i osjećati se tih događaja i to su jedini događaji koji su ovdje barem profesionalno i kvalitetno zabilježeni filmskom i TV kamerom u riječi i slici u iseljenoj Hrvatskoj, o iseljenoj Hrvatskoj. I ono što je Zvonko spomenuo malo prije ovdje, spontano je izišlo iz njegova pera: iskreno se molim i nadam od svega srca da domovinski i iseljeni Hrvati pokažu više zanimanja, više pozornosti i saznanja o ovim dokumentarno-povijesnim filmovima i TV emisijama, prilozima i TV intervjuima, jer oni govore o nama, iseljenim Hrvatima, kako smo živjeli, zašto tako puno volimo Hrvatsku, zašto smo tako nesebično radili, nesebično od sebe davali, nikada nismo tražili ništa za uzvrat. Stvarali smo za domovinu, ostavljali tragove, prenosili generacijama koje dolaze iza nas. Znali smo vjerovati da takve stvarnosti zaista nikada ne mogu propasti. One možda mogu kasniti, ali ne mogu propasti, jer stvarnosti u kojima je snaga duha i snaga ljubavi, koja nije sebična, jesu zajedno. One zaista ostaju zauvijek. S poštovanjem, Zvonko Ranogajec. To je ovaj Zvonko koji je razgovarao sa mnom preko interneta ovih dana cijelo vrijeme, pripremajući se da se susretnemo ovdje. Ja nisam nikad bio u studiju ovdje, u Americi. Bio sam po Kanadi, po Švicarskoj, po Italiji. Ne sjećam se da sam bio u studiju. Jedinstveni događaj, jedinstveni čovjek, ne? Ali ja bih spomenuo u tom kontekstu kratko, Zvonko. Ja sam godinama razmišljao o jednoj rečenici Ive Andrića koji kaže da ono što nije zapisano nije se ni dogodilo. Ima to svoju težinu. Mislim da je to i u osobnom životu tako i da je posebice tako u životu jednog naroda, jedne zajednice. Ako nešto nije stavljeno na papir, nije zapisano kamerom, možda se stvarno nije dogodilo. I zato je tim više ovo vaše djelo vrijednije. I budući da je to zapis prošlosti, vjerojatno, što godine odmiču dalje, ono ima veću cijenu. Ali ako vas mogu upitati, od tih 250 filmova, od tih silnih događaja, različitih karaktera, možete li izdvojiti nekoliko, ili 2, ili 3, ili 5 koji vam se čine najvažnijima, ili najutjecajnijima, ili da ste jako sretni da ste bili tu što ste zabilježili baš njih? No, ne mogu, apsolutno. Meni je svaki film drag, radio sam ga od srca.
Ne mogu izdvojiti nijedan. Svaki mi je drag, svaki mi je poseban, svaki ima svoje značaj, svaki ima svoju vrijednost koji će ocijeniti oni koji gledaju to. Tako će i biti sa ovim filmovima koje ću sada prikazati. I tako je to. Znači, jednostavno ne mogu izdvojiti ni jedan film da bi mogli reći, to je taj. Svi. Jer tu su ljudi, tu su moja braća, Hrvati i Hrvatice, mnogih nema više, mnogih. Ali ćemo ih vidjeti, su ostali zabilježeni u filmu, tako da nema ni jedan film koji bi mogao reći, to je taj. Pa ja se nadam da će s vašom suradnjom s Hrvatskom televizijom iz Zagreba sve to što vi imate, što ste skupili učiniti, dobiti opet na jednoj većoj skali, jednoj većoj vrijednosti. Ja sam već više od 6 mjeseci u pregovorima sa Hrvatskom televizijom, HTR-om, sa gospođom Krištović, ona je glavna voditeljica slike Hrvatske, Karolina, koja dolazi ovdje u kolovozu mjesecu. Ona dolazi striktno da razgovara sa mnom na koji način bi to nekako ti filmovi se počeli prikazivati u seriji, jer moji filmovi Sjećanje je samo uvodni dio u seriju televizijsku koja se zove Iseljena Hrvatska, taj živi dio hrvatskog naroda. To će biti jedna serija koja će od svih tih filma koji ćemo ona i ja izabrati i početi prikazivati redoslijedom, kao recimo kao što se sad prikazuju neke serije na slici Hrvatske. To je tako i ja vjerujem da će to tako biti. Zapravo moja je molitva da to tako bude. A da li znate da ovdje u Americi, u Kanadi i u Australiji, da ne idemo u Europu, još netko bilježi događaje zajednice tamo gdje žive kao što ste vi u Chicagu? Ja vjerujem da je. Mislim, amaterskom kamerom, video danas je vrlo lagano imati video, svi snimaju, ali ne vjerujem da je netko, zapravo ne mogu reći, ne znam, nisam siguran, nikad mi se niko nije javio, jako sam ja tražio kontakte da mi se jave, da stupimo u kontakt, da surađivamo, do dan danas mi se nije nitko javio. I vjerojatno nitko se s tim ne bavi? Pa ima ih i u Australiji, ima i po drugim državama, ali većinom su oni u direktnom kontaktu sa televizijom u Hrvatskoj, u Zagrebu. Neki međusobno osvit u Australiji i tako. Hrvatska televizija snima te programe, oni dolaze ovdje, oni nose svoju kameru, oni nose sa svojim sistemom, to je puno jeftinije nego da se ovdje iznajmljuje i da neko drugi producira i tako ovoga. Oni dolaze, oni redovito snimaju priloge koji su izvrsni, ali nisu ono što su ovi, recimo kao što radim ja, direktno da jedan iseljenik snima o iseljeništvu. Vjerojatno je pučanstvu poznata jedna osoba, gospođa Lončar, koja je dolazila, jedna mlada dama koja je dolazila kod nas, učila je hrvatski, kasnije se družila s Ljubom, koja je u arhivima svoga oca našla zapise kamerom iz 50. godina, kad je on odlazio doma, u Dalmacija, Hercegovina najviše. I to se pokazalo nedavno na Hrvatskoj televiziji. To je nevjerojatno vrijedno. Nitko u to vrijeme ništa nije nikada zabilježio kamerom. Tako da je netko i čak nakon 50 godina iskupao negdje nešto o nekome tko je nešto zapisao jer je vjerovao da će to jednoga dana vrijediti. Vi ste, ja mislim, gledatelji će primijetiti u vašem segmentu Sjećanje da ste vi spomenuli ovoga da nije nikad kasno. Ne. Što se tiče takvih stvari nikada nije kasno, možda neće odmah, možda neće za 10 godina, možda neće za 50, možda neće za 100, vjerovatno neće za vrijeme moga života piće, ali će biti prikazani, jer ono što vrijedi, vrijedi. I ostaje. Pa na neki način što je starije postaje vrijednije, baš ovo što je Frajozo istakao.